U studiju Novog dana pozdravljam potpredsjednika Hrvatskog sabora iz redova talijanske nacionalne manjine, Furia Radina. Dobro vam jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, Giorgio Meloni u dvodnevnom posjetu Zagrebu, to je prvi put nakon 23 godine da stiže talijanski premijer, odnosno premijerka. Je. Ja imam dugo pamćenje, sjećam se dva premijera, Prodija i D'Alemu, ali to je bilo prije puno godina. A to što dolazi gospođa Meloni, to je nešto i posebno. To je prva premijerka koju Italija imala u svojoj povijesti. Tako da i ta dimenzija do kojih ja držim je, kako da kažem, prisutna. I nisam je nikad upoznao i iskoristit ću priliku da je upoznajem i da porazgovaramo. Da, imat ćete i vi susreti, delegacije se također susrećuju na sastanku. Ja sam igrom prilika u više delegacija, ali ono što će se reći, to su one stvari koje se kažu prvi put kad se sretneš. Dobro, protokolarno. Giorgia Meloni je, iako ona odbija se kategorizirati kao desničarka, ali jest najdesnija talijanska premijerka od Mussolinija, recimo, ako ćemo gledati. Međutim, evo, nekako je kao da je u prvoj godini mandata iznenadila Brisel pa i Washington, jer ima prozapadna stajališta. Iako je tu bilo svakakvih izjava i oko migracijske politike i uglavnom nisu joj se jako veselili u oči njezinog izbora. Da, ona je pokazala da razgovara sa svima. Ima tu karakteristiku da može razgovarati sa svima, onda naravno ona sama zaključuje što će misliti i što će raditi. Ona je prva za sada pomoći zajedno sa predsjednikom Republike, da se razumijemo, Mattarellom, znači ovo dvoje ljudi zapravo su najsnažniji ljudi u Italiji. Ona pripada desnici. Da, ali čak međutim, desničarska populistica ili čak ima tu i nacionalistički. Da, o populizmu ne bi toliko, govorimo o desnom i lijevom koji više ne postoje. Zato što ne postoje, razumijete me. Budući da ne postoje, mislite to valjda nije ni toliko, to valjda nije toliko bitno više, jer ja vidim svugdje i kod nas i u lijevom centru i u desnom centru vidim zapravo jednu liberalnu politiku. Nekomu se sviđa ta liberalna politika, a nekomu se ne sviđa. E sad, ima tu i teških tema jer smo u situaciji sa povećanim rizikom od terorizma. Evo vidimo da je Slovenija jučer na vladi zapravo produljila ovu odluku o posebnom nadzoru na granicama. Dakle, to je između ostalog jedna od tema. A Slovenija ima tu, dozvolim sebi reći da Slovenija ima tu naviku, jel, da granice, da stavlja bodljikave žice na granicama, ali ovaj put nije prva, nego Italija stavila prema Sloveniji. I to, ja se nadam da ćemo Božić doživjeti bez takvih zidova, jel da? Nazovimo ga zidu u prenesenom smislu, jer sam bio uvjeren da nakon pada Berlinskog neće ga biti više. Dobro, da, sad to je isto pitanje dimenzioniranja te opasnosti. Evo, jučer su Charlesa Michela i predsjednika vlade Plenkovića pitali što misli o izjavi. Zelenski je dakle dao jednu neobičnu informaciju da je dobio informacije da Rusija namjerava intervenirati u određeni sukob na Balkanu kako bi to odmaknulo fokus od rata u Ukrajini. Međutim, evo, naša SOA ne daje nekakve ocjene da smo u velikom riziku. A onda nemojte očekivati niti od mene. Ja nisam na vezi niti sa Putinom, niti sa Zelenskim, a niti sa čelnicima Europske unije. Ja se nadam da je to sve,
kako da kažem, politika. Kada govorimo o ovoj drugoj suradnji, o tome će biti riječi i pričat će delegacije, o tome, dakle, ekonomska suradnja, uvoz, izvoz Hrvatske i Italije, ima jedna zanimljiva stvar, evo i mi smo na Forbesu objavili, dakle, Hrvatska trenutačno ima bolji kreditni rating od Italije. Danas će Moody's možda će Italijanima i smanjiti kreditni rating jer su u velikom riziku. Ma, pogledajte, dug je stara boljka Italije. A stara boljka nekih vrlo bogatih država, jel da? Kao što je država Kalifornija, na primjer, jel da, koja ima jedno od najvećih, imala je barem, dok sam ja to pratio, imala je jedno od najvećih dugova na svijetu, ali bili su pokriveni ti dugovi, jel da, od federacije. Zato sam ja eurofil, ja sam za Evropske sjedinjene države jedan dan. Ako ću, nadam se ja, a oni koji će me naslijediti, mlađi od mene, doživjeti. Ja se to jako nadam. Kredit i rating, to je dobra stvar, zato što privuče investicije. Nemojmo se, međutim, zavaravati, u Italiji se živi puno bolje nego u Hrvatskoj. Skoro duplo. Po glavi stanovnika na sjeveru i više, na jugu manje, kao što dobro znate, ali međutim to nije toliko bitno u tom trenutku. Bitno je da mi rastemo, iako ljudi još u svom džepu to ne osjećaju. Da, mislim, mi rastemo, mi imamo i nekako najviše prostora za rast. Ali osjećate. Kako biste usporedili, evo, mislim, možemo govoriti o kreditnom rejtingu, ali možemo govoriti o općenito, dobro, to je isto neki opći dojam, kvaliteta života. Kažete, Talijani žive bolje, evo, to i jest neki opći dojam, žive i dugo. Da, žive duže nekoliko godina. Da. Ako pitate Talijana, oni će vam reći da žive loše. Kukače. Od uvijek je to tako, a vi to dobro znate jer ste živjeli u području gdje se govori italijanski u Rijeci i znate da je i pratili ste tu situaciju. Ako pitate Italijana, imigracija, mafija i Kaos. Dobro, tamo je jako temperamentna i politička scena i sindikati su kasta, jako žestoki. Kasta, jel da? Uh-huh. I tako dalje. To je, mogli bismo reći da je to odlika mediteranskih zemalja, ali međutim to je, u mediteranskim zemljama to je, kako bih rekao, malo smo slobodniji u nekim shvaćanjima pravila. Kako se živi u Hrvatskoj? Trebalo bi se živjeti puno bolje, ali međutim danas, barem što se tiče plaća i mirovina, nešto malo bolje je se živi od, ako uspoređujemo to sa 2015. Znam da je nepopularno to reći jer ljudi gledaju u svom džepu i kažu ma gdje su mi ti novci, jel da? Je, imaju i pravo, jer rastu i troškovi života jako. Zapravo to je jedna mrtva trka i ja se nadam da će doći trenutak kad će ljudi moći reći imam nužno, imam dovoljno. Talijanska nacionalna manjina kroz institucije ima oduvijek kontakt sa Italijom, sa talijanskom vladom. Talijanskim vladama, da. Kako ste tu zadovoljni s obzirom da, i mislim i to je stvar, dakle, kvaliteta rada u tim institucijama ovise također i o potpori koja stiže? Mi imamo puno kontakata, imamo puno sa svim vladama, desnog, lijevog centra, to je država našeg kulturnog porijekla. Nije niti jedna vlada zanemarila talijansku manjinu u Hrvatskoj? Neke su više, neke su bile bliže, neke su bile dalje. Koja je bila najbolja?
Ma čujte, ja neću govoriti o vladama, govorit ću o ljudima, mm-hmm. na primjer. Jedan koji nam je puno pomogao bio je Fassina. Mm-hmm. Drugi je bio Giovanardi. Znači dvije potpuno različite, jedan iz desnog centra i jedan iz lijevog centra. Desnice, lijevice, kako god hoćete. A kako to mjerite? Po novcu koji se izdvaja za talijansku manjinu ili općenito? Ne, po tome koliko su puta došli nas posjetiti, mm-hmm. po tome koliko su nam pomogli i u pravima. Jel da? Fassino je, na primjer, jako pomogao u tome da se registrira Talijanska unija i u Sloveniji i mnoge druge stvari. Jel da? Pa nemojmo zaboraviti Napolitana, nemojmo zaboraviti Ciampia, koncerte koje smo održali u areni i koji su se održali i sa slovenskim predsjednikom u Piazza Unità. Znači, volim govoriti više o ljudima nego o vladama, jer trebalo bi govoriti o novcima, a to nije moj, to nije moj običaj. Za kraj ovog razgovora, ovo je najtužniji tjedan Vukovara, sve je u znaku sutrašnjeg dana sjećanja kolone, za koju se nadamo da će biti dostojanstvena. Počelo je s trzavicama politički, mislim počelo je s puno reakcija koje je izazvao vukovarski gradonačelnik s ovim plakatom. Međutim, zaoštrilo se i s reakcijom... I najavom o slovu. Tako je. I zaoštrilo se i s reakcijom saborskog zastupnika Mlinarića, Stipe Mlinarića iz Domovinskog pokreta, jer je već i ranije godine najavljivao da neće dopustiti da Milorad Pupovac prlja žrtvu Vukovara i da će spriječiti polaganje, dakle, vijenaca u Dunav i tako dalje. E sad, vidjet ćemo danas kako će se situacija razviti, jer postoje neke informacije da možda DSS i odustane. Kako gledate na to? Treba li pod svaku cijenu spriječiti bilo Pogledajte, kakav incident? Vi znate da ja dobro surađujem sa Miloradom a osim toga i cijenim jako one pripadnike Srpske nacionalne zajednice koji su ostali ovdje, koji su doprinijeli i razvoju Hrvatske zajedno i sa drugim manjinama i naravno i sa strankama, većinama još prije nas. Jel da? Pupovac želi otići u Vukovar, to treba cijeniti. S druge strane, gospodin Mlinarić se puno napatio u svom životu u Domovinskom ratu i u logorima, naravno, i to je stvar za razumijevanje, ali ne za opravdanje. Ja bih ga molio, evo i ovdje kod vas, ako gleda da bude konstruktivan i da napokon taj rat završimo. Jer mnogi imaju, a tu ne ubrajam njega, mnogi imaju tendenciju da nastavljaju rat s drugim sredstvima jer konvenira njima za političku karijeru. Dobro, dakle, smatrate da se tu trebaju smiriti tenzije. Gospodin Mlinarić tu problematizira odavanje počasti 17. studenog, jer kaže da ja se ne razumijem u te datume, ali davanje počasti nevinim žrtvama je davanje počasti nevinim žrtvama. Hvala vam, gospodine Radin, na ovom razgovoru. Hvala i vama i što ste imali istrpljenja da shvaćate da moram trčati, inače će mi zatvoriti sestu. Dočekati talijansku premijerku. Hvala lijepa. Samo izvolite. Puno vam hvala.